Salamu alaikum, poštovani prijatelji. U ime Boga milostivog samilostnog započinjemo naš 26. ovogodišnji ramazanski program, raz, ramazanski razgovor sa našim prijateljem, profesorom Šehom Ekverom Egije. Salamu alaikum, Assalamu alaikum, profesore. Izglaganje su otprilike stigle do toga da ste vi iznijeli gledište Ibn Sine o samodisciplini. Ranije ste naveli da ćete nakon izvršenja stavova i Sine navesti ajeti predaje o ovoj temi. Ja vas volim da izolite. U ime Boga, milostivog samilosnog, hvala Allahu, gospodaru svih svjetova, i neka je Božja milost na poslanika, na njegovu čistu porodicu i njegove uzorite ashabe. I ja izražavam selame i poštovanje vama i našim dragim gledateljima i postačima kao što ste kazali, kada navodimo Ibn Sinaove stavove ili stavove drugih naših mislilaca, filozofa i arifa, to ne znači da oni imaju neko posebno mišljenje oprečno stavovima predaja i sunneta. Želimo reći da su ovi velikani koji su u pogledu mišljenja i nauke na položaju prihvatljivom za svijet i nauku svoje stavove zasnovali na tekstovima Kur'ana i na predajama. Zato ćemo se, da bismo razjasnili ovu temu samodiscipline, obratiti Kur'anu i prošetat ćemo pored ovog beskrajnog mora da vidimo šta kaže. U 28. ajetu sure Hadid kaže se O vi koji vjerujete, Allaha se bojte i u poslanika njegova vjerujte. Ako bude tako, onda on će vam dvostruku milost svoju darovati. Daćemo vam dvije riznice, dvije koristi od svoje milosti i daće vam svjetlo pomoću kojeg ćete ići. Daćemo vam svjetlo koje će osvijetliti vaš život, da u okrilju tog svijetla razmišljate, popravite svoja svojstva i da svoje društvene odnose ustanovite na svijetlu i oprostit će vam. Kada pogledamo ovaj ajet, možemo zapaziti da neki od Božih ajeta u potpunosti izražavaju propise. Neki izražavaju Božije jedinstvo, neki izražavaju poslanstvo, neki govore o društvenim, moralnim, političkim i ekonomskim pitanjima i to je jasno. Ali kada čovjek pogleda i procijeni neke ajete, vidi da u njima nema ništa i nikakve poruke osim da kažu razmišljajte da su poziv za razmišljanje i na naučno nastojanje. Ovo je ajet jedan od takvih ajeta. Kada pogledamo u ovaj ajet, prvo vidimo ko je sagovornik. Ovi koji vjerujete. Znači, Sagovornici su oni koji su povjerovali u Boga i poslanstvo. Zatim se kaže, Allaha se bojte i u poslanike njegova vjerujte. Iako su vjernici i na osnovu vjere u poslanika povjerovali su u Boga, i samo njihovo vjerovanje je bogobojaznost. Znači, sagovornici ovog časnog ajeta bogobojazni su vjernici, kojima se odmah nakon toga kaže, vjerujte u poslanika. Mi ovdje razumijevamo da i samo vjerovanje u Boga i vjerovanje u ima stepene. I prirodno je da svaki stepen ima specifične rezultate. Zatim kaže, on će vam dvostruku milost svoju darovati. Dakle, ako dođete do ove više faze i vjerovanje u poslanika, daćemo vam dva udjela, dvije riznice, dva krila i to krila milosti. Ako se prisjetimo kada je uzvišeni Bog poslao onog dobrog roba Musa u salam, rekao je Kome smo milost našu darovali? ta milost i podareno znanje bili su povodom da taj dobri rob bude vodič jednom velikom poslaniku i da pored vanjštine zakona prirode vidi i unutarnjost. Zatim na trećem mjestu kaže i daće vam svjetlo pomoću kojeg ćete ići i oprostit će vam Želimo da ovo analiziramo jedno po jedno, da vidimo o čemu se radi. Pogledajte, sagovornici su vjernici. Vjernici su oni koji vjeruju. Vjernici su oni koji vjeru potvrđuju jezikom i vjeruju srcem, što podrazumijeva jednu višu fazu. Zato Kur'an kaže, neki beduini govore, mi vjerujemo. Reci, vi ne vjerujete, ali recite, mi se predajemo. Jer u srca vaša prava vjera još nije ušla. Znači, vjerovat ćete kad vjera uđe u vaše srce i ona vanjska potvrda bude praćena intelektualnim vjerovanjem i čak bude dublja od intelektualnog vjerovanja i stigne do srca, što je u pogledu razumijevanja spoznaja mnogo veća od razumijevanja razuma, jer razum razumijeva pojmove. Mada je razum uvijek tumač objave, tumač srca i reprezent drugih percepcija, egzistencijalno rasprostiranje razuma manje je od srca jer intelekt razumijeva mentalne pojmove, ali srce razumijeva objektivne istine, odnosno posjeduje prisutno intuitivno znanje koje je različito od stečenog znanja. Zato kaže, ovi koji vjerujete, Allaha se bojte i u poslanika njegova vjerujte, što znači da su to oni koji su prošli prvu fazu islama i imali su bogobojaznost koja je prodrla u srce. Prema tome, značajno nam je da su sagovornici ajeta bogobojazni vjernici. Dakle, oni su i muslimani, i vjernici u tevhid, a i posjednici srčane bogobojaznosti njima se sa svim ovim svojstvima ponovo kaže uposlanika njegova vjerujte to pokazuje da su islam bogobojaznost i vjerovanje u poslanstvo istine koje imaju stupnjeve i različite faze i svaka nas faza upoznaje s jednim svijetom istinama i bićima koje nismo poznavali u ranijim fazama i nismo ostvarili tu egzistencijalnu širinu. U stvari, ako želimo navesti primjer, faze vjerovanja jesu kao naša vanjska osjetila. Kako nam oko pokazuje samo jedan svijet, otkrivanje tog svijeta, njegovih stvorenja i zakona nije moguće drugim osjetilima. Osjetilima sluha, okusa, mirisa i obrnuto. Znači, kada vjerovanje dođe u višu fazu, čovjeku daruje više rezultata i veću egzistencijalnu širinu. Znači, posjedovanje vjerovanja u poslanika ima jedan niz rezultata. Za ovo vjerovanje navode se tri rezultata. Jedno je, on će vam dvostruku milost svoju darovati. Tumači kažu da ove dvije milosti ne znače negiranje treće milosti, nego da je to alegorija. Kao što u Kur'anu imamo da se kaže, ko uradi dobro djelo, bit će desetostruko nagrađen. Zatim se na drugim mjestima kaže više, ili sedamsto puta više, ili bez računa. Također, imamo kuranski ajet u kojem se kazuje kako će se neki žaliti zbog svojih predvodnika, velikana. Kako velikana po starosti, tako i intelektualnih velikana. Da su ih oni zaveli na krivi put i tražit će od Boga da im dadne dvostruku kaznu. Dvostruka kazna ovdje ne znači ono što mi mislimo, nego se misli na veću kaznu. Ali Kur'an kaže, za sve će biti dvostruka. Ali nećete znati, jer će žestina kazne biti tolika da nećete shvatiti na kojem stepenu kazne se nalazite. Dakle, ove dvije milosti o kojima Kur'an govori znače da će vas upoznati s jednom superiornijom realnošću. Kada se govori o milosti u vezi s onim dobrim robom, vidjeli smo koliko je istina uzvišeni Bog povezao s milošću koja mu je data. Drugo je darovanje svjetlosti. I daće vam svjetlo, pomoću kojeg ćete ići. Jasno je da je ova svjetlost faza koja je iznad spomenute milosti. Moguće je da je ta milost ograničena, ali kada dođe ta svjetlost, ona sa sobom nosi i tu milost i daje egzistencijalnu širinu. Poput sistema razvoja u znanju i nauci. Čovjek ide u osnovnu školu, zatim u srednju, pa na fakultet i postaje stručnjak i svake godine usvaja nove stvari, ali posjeduje i ono ranije znanje. Znači, ona milost ostaje a za njom dolazi i svjetlost. Šta je specifičnost svjetlosti? Specifičnost je da je sama po sebi svjetla. Za pronalazak svjetlosti nije potrebno ništa osim nje same. Osim toga što je svjetla, ona i dugo osvjetljava. Dakle, ovo svjetlo koje Milošću svojom Bog uzvišeni daruje svojim prijateljima, onima koji se trude na Božijem putu, takva je da oni sami razumijevaju istine i rasvjetljavaju im se i nove istine. To je drugi rezultat. Ova svjetlost o kojoj se govori može se naći i u drugim ajetima. To je ista svjetlost koja se spominje u suri Hadid. Na dan kada budeš vidio kako se pred vjernicima i vjernicama iz desne strane njihove svjetlo njihovo bude kretalo. Znači, kaže se poslaniku, kada budeš vidio, naravno ovo vidio za poslanika je već viđeno, ali obraća se nama i kaže, vidjet ćete kako vjernici i vjernice dolaze i svjetlo nastoji da istigne. Njihova su lica i bića toliko svjetla da izgleda kao da svjetlo želi da stigne do njih iznad njih, ispod, desno i lijevo. Sve je u božanskom svjetlu. To je upravo ono svjetlo zbog kojeg će licemjeri, kada ga vide, govoriti. Mi smo u mraku, okrenite se prema nama da se i mi okoristimo vašim svjetlom u svome mraku. A onda će im se reći, vratite se natrag, pa drugo svjetlo potražite. Ovo svjetlo nije s ovog svijeta, nego je s onog svijeta na kojem smo bili i vi i mi. Hvala profesore, stigli smo do kraja i ovog razgovora i sa vama se selamaj. Dragi prijatelji, evo završili smo još jedne razgovore, tako da kažemo sa profesorom Šehom Ekberom Ejdijem. Do sljedećih, selamu alaikum.